Pratili smo četvrti dan suđenja za tragediju hidroelektrane Dubrovnik u Platu. Sudac izbacio oca poginulog Davora Poznijaka i zabranio mu prisustvovanje do kraja suđenja. Mi smo roditelji stradali. Imamo poštovanje prema tome. Upravo zbog toga, vi ste ovdje publika. Kako publika? Čovječe. Ja sam oca strada Boga. Kakva publika sam? Gospodin Poznijak se udaljuje sa suđenja. Izvolite izaći. U prostoru bivše suvenirnice na Pilama uskoro će biti uređeno prodajno mjesto Zračne luke Dubrovnik. Svi zainteresirani tu će moći kupiti dupas. U taj prostor trebala je useliti turistička zajednica grada, no odustali su zbog visoke cijene. Dubrovnik Press donosi da ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek smjenjuje Antuna Baću s mjesta pročelnika konzervatorskog odjela. Iz Ministarstva kulture na naš upit odgovorili kako ćemo biti pravodobno obavješteni nakon odluke o razrješenju. Dok se zgrada suda u Dubrovniku urušava, resorno ministarstvo ignorira naše upite i ne daje odgovore na pitanja kad će prionuti radovima. Iz grada i županije iskazali spremnost za sufinanciranje. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku. 4 pune godine obitelji Poznijak, Maškarić i Zvrko čekale su na prvo ročište u potrazi za odgovorima o tragediji koja se 2019. dogodila u hidroelektrani Dubrovnik u Platu. 2 mjeseca nakon, novi krug svjedoka svoja je sjećanja iznio na drugom saslušanju, no obitelji i dalje bez pravde. Uz to, danas je na suđenju došlo i do incidenta. Ivana Pavlić-Pavlina. Miljanko Miljak, kao osoba odgovorna za izradu projekta sanacije strojarnice i vodospreme, jedan je od posljednje dvojice svjedoka, od kojih su 3 obitelji stravično poginulih žrtava u hidroelektrani u Platu, s nadom čekale odgovore na mnoga otvorena pitanja iz tog kobnog 10. siječnja 2019. Odvjetnica obitelji žrtava Doris Košta tijekom svog ispitivanja primijetila detalje u kojima sumnja na bitne propuste. Kako vam se omaklo da ne iste postupali suprotno pravilu? Kako nisam postupao? Niste. Kako? Ja vas pitan, jeste li kako, ne stoji pa da ste ga... Ja sam ga sve po pravilniku. Evo ga. To je popis akata zakonskih temelja koji ste izradili. Dobro. Znači, tog pravilnika nema. Iako je Miljak tijekom cijelog svjedočenja ponavljao kako je riječ bila isključivo o sanaciji postojećeg objekta koji je već imao uporabnu dozvolu, odvjetnik Prodanović nametnuo je zanimljivo pitanje na koje je Miljak izbjegao dati odgovor. Šta bi se promijenilo da se ne radi zamjena nego ugradnja novih materijala u vašem postupanju, ili da vam pojednostavim? Tko je dužan ispitivati svojstvo materijala, da li projektant ili izvođač? Ovaj projekt je tako zamišljen da onaj ko bude izvodio radove da treba ispitati. Jer vi niste ispitivali svojstvo materijala zato što se radi o zamjeni istovrsnih? Tak, da. Ili vi nikad ne ispitujete svojstvo materijala? Ne. To je vrlo suština odgovora. Nemojte da ne gubimo vreme. Vi ste sami rekli... Gospodine, nemojte vi meni govoriti što će raditi. Ako mi kaže sudac... Ja sam vas drugo pitao. Moje pitanje je vrlo jednostavno. Vi ste rekli da niste ispitivali svojstvo materijala. Meni je potpuno svejedno šta ćete vi reći. Ali odgovorite na moje pitanje. Ovo nije odgovor na moje pitanje. Drugi je u sudnicu ušao svjedok Ivica Sikavica, čije se ime nekoliko puta provlačilo kroz oba ročišta. Njegovo svjedočenje polako je počelo kristalizirati pozadinu priče koja se skriva iza spornog otvora. Ipak, pojedina svjedočenja od tog se trenutka više ne podudaraju. Predočio bih vam da je jučer ispitan kao svjedok Ivica Goga, koji je suprotno ovome što ste vi rekli i što smo malo prije pročitali, kazao da on sa vama nije razgovarao na okolnosti zatvaranja tog zida, bilo koje kontekstova, podsjećam, vi ste rekli da se on nazvao i da vam je rekao doslovno da zaustavite radove jer da će ga koristiti spremno. Da. Koji je vaš odgovor na to što on tvrdi suprotno? Nije to istina. Nazvao me predstavnici HEP-a, to jeste Gabriela Mikil i Ivica Goga, su nas proveli kroz hidroelektranu i pokazali hidroelektranu i gdje se šta treba raditi. Pa ste onda kazali da Ivica Goga
vas zvao da se zaustavi zatvaranje? Da zaustavi ljude na zatvaranje otvora, da ne zatvaraju otvore. Tako je. Zaiskrilo je između četvrto okrivljenog Ivice Nujića i svjedoka Sikavice, nakon čega je Nujić zaključio kako osobno uopće ne bi trebao sjedati na optuženičkoj klupi. Kako onda objašnjavate da je Ivica Goga zvao direktno vas za nezatvorene rupe? Kako objašnjavate da su vas odveli i rekli gdje trebate otvoriti otvor na zidu, a ne mene? Pa niste bili doli. Rekli ste da sam ja bio u trećem mjesecu 2017. na sastanku u tvrtki Deltra. Mislim da je bio treći mjesec, da. S obzirom da se to može vrlo lako utvrditi iz putnog naloga, jer ja živim u Zagrebu, jer sam tad bio u Splitu. Jel ostajete pri toj tvrdnji? S obzirom da ste upozorili da morate davati, da morate govoriti istinu. Da, bili ste u Splitu kod nas na sastanku. Situacija je u jednom trenutku eskalirala između obitelji Poznijak i supruge svjedoka Miljka, zbog čega je otac poginulog Poznijaka do kraja suđenja udaljen iz sudnice. Temu se zabranjuje do kraja pratiti nastavak suđenja. O svemu je pred našim kamerama vrlo potresno progovorila i Poznijakova majka Božena. Doće taj uskrsni ručak, a stolice za trpezom naše djece bit će prazne. To vam je dovoljno u kakvom smo mi stresnom trenutku se sada nalazimo. Na kraju, međutim, optuženima nisu svi koji bi trebali biti. To mi od prvog dana govorimo i te se sad osobe stalno pojavljuju. Imena se provlače kroz ove dane suđenja. Znači, čućemo njih kao svjedoke, ali ja se nadam da će oni sjedati i uz ove sada i oni će sjedati na optuženičkoj klupi. To je naša nada želja. Hoće li nakon više od 4 pune godine obitelji Poznijak, Maškarić i Zvrko pronaći odgovore o tragediji koja je na najtragičniji način odnijela njihove najbliže? Hoće li se nakon toliko vremena na okrivljeničkoj klupi ipak pojaviti neka nova imena? Kao i hoće li se među ključnim svjedocima konačno ukazati odgovor na do sada neodgovorena pitanja? Postaće jasnije sredinom lipnja na novom, trećem zakazanom ročištu. U prostor bivše suvenirnice na Pilama ipak neće turistička zajednica grada Dubrovnika, nego Zračna luka Dubrovnik. U tih 50 kvadratnih metara namjeravaju urediti prostor za prodaju dupasa i pojedinih autohtonih proizvoda, a cijena mjesečnog najma 10.000 eura. Prostor na Pilama koji trenutačno koristi turistička zajednica grada Dubrovnika je pod najmom, ali se vodi sudski spor oko vlasništva, stoga je samo pitanje trenutka kad će morati iseliti. No to ipak neće biti tako skoro i neće biti na lokaciju koju se špekuliralo u nekadašnju suvenirnicu. Na kraju smo, kad smo dobili informaciju o tijeku sudskog procesa koji ide, smo zaključili da ipak za sad nećemo prelaziti, nego ćemo ostati u prostoru koje mi imamo. To bi nam bilo nekakvo dodatno opterećenje i to nije budžetirano u stvari ove godine, tako da je to glavni razlog. Koji je točno ishod sudskog postupka, to je koliko dugo ćete još moći biti u tom prostoru? Pa, mi za sad mislimo sigurno još ove godine, sigurno moguće i dalje. Znači, za godinu dana ste praktički odgodili razmišljanje o preseljenju. Pa tako je to, takva je momentalna situacija. Kad neće turistička zajednica, hoće netko drugi, točnije Zračna luka Dubrovnik. Prostor je u vlasništvu UTD-a Guze, stoga nam je više detalja otkrila Nikolina Farčić. Zračna luka je potpisala ugovor sa UTD Raguzom 31.3. Turistička zajednica je odustala od tog prostora i taj smo ugovor potpisali bez javnog natječaja. To je iznimno od odredbe prema kojoj inače poslovni prostori u vlasništvu pravnih osoba u vlasništvu jedinice lokalne samouprave moraju ići u zakup putem javnih natječaja. Znači, radi se ugovor o zakupu poslovnog prostora koji sklapaju u stvari međusobno pravne osobe koji su u vlasništvu ili pretežito vlasništvu Republike Hrvatske
i pravne osobe u vlasništvu ili pretežno u vlasništvu jedinica lokalne ili regionalne samouprave. Namjena tog prostora je prvenstveno prodaja DU pasa. Kao što znate i na sjednici gradskog vijeća, Zračna luka Dubrovnik u partnerstvu sa gradom Dubrovnikom je ušla u projekt prodaje DU pasa, gdje će se 10% od svakog prodanog DU pasa koristiti namjenski za produžetak zimskog reda letenja, odnosno povećanja broja linija. Vama najam nije bio skup na pilama? Pa najam definitivno nije jeftin, 10.000 eura, to vam je 120.000 eura neto u tijekom godine. Međutim, mi smo našli, amo tako reći, komercijalni model u kojem dijelu bi mi mogli biti, amo tako reći, pozitivni u cijeloj priči. No neće se tu samo prodavati DU pas, istaknuje Maslač. Jedna od jako bitnih stavki je pružanje informacija. To je jedna jako frekventna točka gdje ćemo mi svim turistima koji uđu tu naravno pružati informacije o gradu, a i određeni segment određene jako malog broja maloprodaje nekakvih autohtonih hrvatskih proizvoda će biti tu dostupni tim turistima da uzmu ili u dolasku ili u odlasku. Prostor bivše suvenirnice dao se u najam u trajanju od 5 godina, a sredstva od najma u TD Raguza koristi za isplatu kredita za kupnju tupa. A ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek smjenjuje Antuna Baću s mjesta pročelnika konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Piše tako portal Dubrovnik Press, dok na naš upit iz resornog ministarstva poručuju kako ćemo biti pravodobno obaviješteni nakon donošenja odluke o razrješenju, odnosno imenovanju pročelnika. Inače, Baća je na toj poziciji protekle 3 godine, a naslijedio je Žanu Baću koja je svojim odlukama podizala veliku prašinu u javnosti. Čime je izazvana ova smjena, ako se uistinu i dogodila, ostaje nejasno do konačne odluke ministarstva. Iako se zgrada urušava, objekt u kojem je smješten Županijski sud u Dubrovniku očito će još pričekati do obnove. I zgrade i županije potvrdili su nam kako su sad spremni financijski sudjelovati u rekonstrukciji te zgrade. No čini se da je sve zapelo na ministarstvu iz kojeg tjednima ne odgovaraju na naš upit. Gradonačelnik Mato Franković otkriva kako se razmatra i opcija nove lokacije za sud. Građevinska dozvola za obnovu ove zgrade izdana je prije više od 2 godine, koncem 2020. no do danas radovi nisu počeli, a pitanje je trenutka kad će neko od prolaznika nastradati jer je u toliko lošem stanju da se urušava. Svjesni su toga i zgrade i županije su financijerao projektu čiji je nositelj Ministarstvo pravosuđa i uprave. Upit smo ministarstvo poslali prije 2 tjedna, no za sad bez reakcije. Župan kaže kako o statusu projekta ne zna ništa, no voljan je sudjelovati financijski. Mi smo tad bili voljni sufinancirati taj projekt, to smo i danas. Nadamo se da će on krenuti što prije. Inače, županija bi trebala snositi oko 10% troškova, što se ne čini puno, no procijenjena ukupna vrijednost projekta je veća od 20 milijuna kuna. Županija stoji solidno financijski, odnosno fiskalno proračunski. Prema tome, mi ćemo naravno utvrditi koje su naše mogućnosti, međutim, nećemo biti prepreka da se to realizira. Naravno da je to zgrada, to je projekt Ministarstva pravosuđa i uprave i oni će naravno snositi najveći dio troškova. Ja ih potičem da to realiziraju kako su i obećali. A nakon što su nam prošli put iz grada rekli ovo... Vi ponovno zaboravljate da se mi nalazimo u vrijeme otežanog funkcioniranja i financiranja. I kao da za vas korona ne postoji. Danas druga priča. Pa evo, grad je spreman u suradnji sa resornim ministarstvom sukladno prethodnim dogovorima sufinancirati izgradnju. Kad se nama ministarstvo obrati, mi ćemo biti spremni u vrlo kratkom vremenu osigurati potrebna sredstva. Grad bi trebao sudjelovati s 35% financijskih sredstava. Franković za DUTV otkriva kako nije sasvim sigurno da će se ići u obnovu postojeće zgrade. Prema našim informacijama, ministarstvo je razmišljalo i o nekim potencijalnim drugim lokacijama i slično. Vidjet ćemo što i kako će u konačnici ministarstvo odlučiti. Svakako važno istaknuti da mi želimo biti partner ministarstvu, da smatramo da je zapravo potrebno urediti cijelu zgradu, ne samo na dogradnju, i da smo tu da zajednički sudjelujemo sa njima u projektu kako sam prethodno naveo. A kad bi se to moglo ostvariti, Franković nije htio špekulirati jer kaže dodatni im detalji nisu otkriveni. I tako se zbog zastarjelosti i urušavanja ove zgrade danas na sudu u Dubrovniku događaju i neugodne situacije, poput toga da svjedoci i optuženi ulaze na isti ulaz, a potom dijele zajedničke prostorije.
No čak i nelagoda mala žrtva s obzirom na sve puno gore što bi se moglo dogoditi ukoliko se uskoro ne pristupi bar nekoj vrsti sanacije ove zgrade koja prijeti svima koji joj se približe. Danas je Veliki četvrtak, dan kojim počinju dani Vazmenog trodnevlja. Ovo i ostalim vijestima donosimo u minutama koje slijede. Počelo je Veliko trodnevlje, danas je Veliki četvrtak. Veliki četvrtak nas poziva na vrlo konkretnu ljubav prema bližnjemu. Pratimo nezaobilazne uskrsne tradicije. Bili smo na radionici penganja jaja u lazaretima. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju 1 na 1. Gost je Ladislav Ilčić, zastupnik u Europskom parlamentu i član Hrvatskih suverenista. Veliki je četvrtak, dan koji slavi spomen na pranje nogu i posljednju večeru Isusa Krista s apostolima. O ovom danu Zrinka Majčića razgovarale s Donatom Burićem, župnikom župe Svetog Petra. Obilježava se Veliki četvrtak, dan kada započinje proslava Svetog Vazmenog trodnevlja. Veliki četvrtak obilježava se i velikim euharistijskim slavljem, na kojem se želimo spomenuti uspostave dvaju sakramenta, sakramenta Svete Euharistije i sakramenta Svetoga Reda. Na ovaj se dan crkva prisjeća posljednje večere na kojoj je Isus Krist u oči smrti i muke ustanovio sakrament Euharistije i sakrament posebnog, takozvanog ministerijalnog svećeništva. Posljednja Isusova večera obilježena je i sa jednim Isusovim znakom. Isus je u jednom trenutku se ustao od večere i učenicima stao prati noge. I te kako je bio svjestan da će ga Juda za 30 srebrnika izdat, da će ga Petar tri puta zatajit, da će se svi drugi apostoli osim Ivana razbježat. I svjestan svega toga, on se spušta pred njih, pere im noge. Pranje nogu te večeri jasan je znak njegove ljubavi koja služi i predaje se. Primjer je to, kaže Burić, kojim se treba voditi kroz život. Veliki četvrtak nas poziva na vrlo konkretnu ljubav prema bližnjemu. Ta ljubav prema bližnjemu je nedjeljiva od proslave Svete mise i euharistijskog slavlja, jer kao što se Isus lomi u liku kruha i razljeva pod prilikama vina, tako smo i mi, kršćani, vjernici, pozvani prije svega dijeliti same sebe s drugima. A kroz Veliki tjedan u crkvi Male braće moguće je ispovjediti se. Na Veliki četvrtak i subotu to je moguće napraviti od 8 do podne, te od 16 do 19, a na Veliki petak od 8 do podne, te u popodnevnim satima od 16 do 18 sati. A u susret Uskrsu neizostavna tradicija ovog kraja je penganje jaja. Deša je u lazaretima organizirala radionicu, a sve su snimile naše kamere. Radionica se održava drugi dan po redu. Radimo tradicionalno penganje jaja. Hvala Deši što je prepoznala to da se tradicija živi, da djeca nauču, da mladi nauču, da evo imamo tu gosta naših, znači iz Dubrovnika koji su po hotelima, koji žele vidjeti našu tradiciju i naučiti kako se to kod nas radi. Na jaje nanosimo vrući vosak. Moramo imati pčelini vosak koji se rastopi sa iglicom koja ima ovu glavicu gori. Nanosimo te crtice i točkice, dobijemo željeni taj neki cvjetić ili
što želimo nacrtati na pisa i kasnije lagano zagrijavamo u prethodno skuhanom boji do vrenja i onda se krpom očisti ove crtice koje smo nanijeli. One ostanu boja jaja, ovo okolo ostane crvene boje i to je to, znači onaj, tako se oboja. Jaje, dobijemo crveno jaje, crvena jaja su neizostavna za Uskrs, to je tradicija i eto. Pa ja već dugo namjeravam da se prijavim, jer mi mama baš dobro penga jaja, ja ono... Uvijek sam mislila da nemam smisla, zato evo dok nisam došla ovdje vidim da bi mogla to naučiti i da mi ide, tako da sam baš sretna što sam se okusila i u ovome. I baš super što ima nešto ovako u gradu za mlade. Naučila sam onaj pengati, baš mi se sviđa. Da? Zanimljivo mi je ovo radno. Zanimljivo mi je penga jaja, naučila sam i penga malo u školi se naučio, pa onda tu sad osim. Iako je obnova kapelice Svetog križa na Posatu trebala odavno biti gotova, radovi i dalje traju. Zbog čega se sve prolongiralo i koji je novi rok? Odgovore nam je dao Ivan Viđen. Radovi na sanaciji kapelice Svetog križa na Posatu započeli su 9. studenog. Tada je rečeno kako će sve biti gotovo unutar 60 dana. No iza mojih leđa može se vidjeti kako pojedini radovi još traju. Kako kaže povjesničar umjetnosti Ivan Viđen, sanacija kapelice u završnoj je fazi, ali posla još ima. Pa evo, u ovoj fazi bit će vraćeno zvono, preslica je već sastavljena koja je bila također u jako lošem stanju, ograda u trijemu, rasvjeta i pod, dakle, u unutrašnjosti, na posljedku će se vratiti inventar. Evo, to je ono što nam za sad predstoji. Radovi na kapelici odužili su se iz više razloga, kaže Viđen, a ono što svakako nije išlo na ruku je vrijeme. Pa znate kako, to vam je kao i kad u kući staroj radite, jeli? Vi možete naravno puno toga pretpostaviti u projektu, ali kad otvorite i krenete raditi, onda vidite da je nešto u lošijem stanju nego što ste mislili, a možda je nešto u boljem stanju što ste mislili da će biti u gorem. Tako da trebalo je naravno se prilagođavati ipak zatečenom stanju, trebalo se prilagođavati spomeniku, jer ipak tu smo svi radi tog spomenika, jel? Ističe i kako je kapelica prije početka radova bila u devastiranom stanju. Ipak sada je obavljen veći dio sanacije. Zamijenjena je krovna konstrukcija, krovni pokrov, statička sanacija, dakle fugiranje zidova. I naravno, ono što se možda ne vidi na prvi pogled, jako puno sitnih radova, zvono je bilo na restauraciji, dakle, ograda na čišćenju, radi se upravo sada, završava se i popločanje u unutrašnjosti. Ova faza radova trebala bi biti gotova kroz mjesec dana, no kapelica bi trebala ići u još jednu fazu radova u kojoj će se sanirati oltar, klupe, slike i ostali inventar. Kada, teško je reći, budući da ni prva faza još uvijek nije gotova. Sport u znaku dodjele nagrada najboljim dubrovačkim sportašima i sportašicama. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Petronjela Pavić i Loren Fatović najuspješniji su sportaši 2022. Na ceremoniji proglašenja koju ste mogli gledati uživo u programu Dubrovačke televizije nagrađene su i najbolje ekipe, momčadi, državni pojedinačni prvaci, a dodijeljeno je i posebno priznanje Dubrovačkog saveza športova. Na svečanoj ceremoniji proglašenja najuspješnijih sportašica i sportaša grada Dubrovnika za proteklu godinu okupio se veliki broj laureata, ali i sportskih legendi. Petronjela Pavić iz judo kluba Dubrovnik 1966 je najuspješnija sportašica, inače mlađa je seniorska prvakinja Europe. Titula za najuspješnijeg sportaša pripala je Lorenu Fatoviću, koji je osim klubskih uspjeha s jugom bio četvrti s reprezentacijom na svjetskom, ali i zlatni na europskom prvenstvu.
Drago mi je da je još jedna tu, Dani, i da sam ponovno tu i nadam se da će biti još koja. Znamo kakva je bila prošla godina, što je cilj onaj glavni za 2023. Pa ja se iskreno nadam medalji na Europskom prvenstvu za seniore i naravno, kao što sam već rekla, kvalifikaciji na olimpijske igre, što bi značilo da kroz cijelu godinu moram imati dobre rezultate i nizati uspjehe iz natjecanja u natjecanje, tako da se nadam što bolje godini i bez ozljeda. Naravno da se iznimo sretan zbog ove nagrade, ali kao što sam rekao i na Bini, stvarno je mogao bilo ko od mojih suigrača osvojiti također tu nagradu jer smo skupa sudjelovali u svim uspjesima, tako da sretan sam, čestitao sam svim dobitnicima, čestitam još jednom. Mislim da možemo svi u gradu biti ponosni na ove uspjehe i nadam se da će ih biti još više. Najuspješnijim trenerom proglašen je Mateo Semiz iz judo kluba Dubrovnik 1966. Zadovoljan sam, stvarno je uspješna sezona iza nas i ona prije nje, a evo sada je jako dobro krenula. Zadovoljni smo, klub super funkcionira, sve posloženo, imamo podršku i grada i Hrvatskog judo saveza. Sportaši su spremni jako puno trenirati, odricati se i onda nekako sve dođe samo po sebi. Posebno priznanje Dubrovačkog saveza športova dobio je Marinko Matulović, koji je gotovo cijeli svoj životni vijek proveo u sportu. Čestitam svim laureatima što su osvojili nagrade jer su ih zaslužili. Nije lako doći do nagrade, nije lako, krvav je to put. A ja mogu reći samo za sebe da sam cijeli život u sportu i da jednostavno nije to lako, a sport je velika ljubav. Ja sam i zaražen sportom, živim sport, svaki trenutak je sport, u životu je skoro sve sport. Pa kad igraš na frnja, opet želiš pobijediti, opet želiš biti prvi. A ja sam uvijek težio biti prvi. Najboljom ekipom proglašen je ženski košarkaški klub Raguza, a najboljom momčad je vaterpolski klub Jug Adriatic Osiguranje. Detaljnije o svim laureatima možete pročitati na dubrovačkiportal.hr. Pred hrvatskom ženskom seniorskom reprezentacijom prva je utakmica do igravanja za plasmana svjetsko prvenstvo. Kraljice Šoka igraće u petak protiv Slovačke, a boje Lijepe naše braniće između ostalih. I ovaj put vratarka Teja Pjević i Kristina Prikačin. Ono je osnovnoj varijanti, spremni smo, znamo što nam to znači, znamo da je to nekakav put ka onom našem ultimativnom cilju, želji da dođemo do kvalifikacije za olimpijske igre, dao Bože za olimpijske igre i sve stremimo u tom smjeru. Svi žele, svi imaju široka i puna srca, žao nam je zbog ovih nekih koji nisu ovdje, međutim, oni koji mogu i koji žele, to je reprezentacija Hrvatske, a to su ove cure ovdje. Promijenili su stil, znači igraju nešto što mi možemo zvati ženski, španjolski stil rukometa, agresivna 6-0 obrana koja ne stoji na 6, nego čak i na 8 metara, gdje dvojka i petica agresivno izlaze van, gdje se otvara doduše onda prostor gdje mogu krila utrčavati. Sada ako se krećemo u prazan prostor, napadamo prostor i onda će biti puno lakše. S druge strane, imaju izuzetno brzu loptu u napadu. Znači, njihov protok lopte je izuzetno brz i sve što im se bazira u napadu, bazira se na brzini protoka lopte. Poštovani gledatelji, s rukometom zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! Vrijeme sutra pretežno sunčano i toplije. Pretežno ili djelomice sunčano, ujutro unutrašnjosti mjestimice s mrazom. Prema kraju dana porast na oblake sa sjevera, vjetar većinom slab na istoku do umjeren sjeverozapadni, a na moru zapadni i sjeverozapadni, uz obalu i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od minus 4 do 1, na moru od 3 do 8, a najviša dnevna uglavnom od 10 do 15 Celzijevih stupnjeva.
Poslijepodnevni sjeverozapadnjak moguće s jakim udarima i na otvorenom moru juga Hrvatske. Uz obalu će pak puhati bura, sredinom dana prolazno jugozapadni vjetar. Uz pretežno sunčano vrijeme najviša temperatura zraka od 13 do 15 Celzijevi stupnjeva. Jutro u gradu uglavnom sunčano, sjeveroistočnjak. Temperatura zraka od 6 do 13 Celzijevih stupnjeva. Poslije podne slično jutarnjim vremenskim prilikama. Uglavnom sunčano uz zapadnjak. Temperatura zraka do 13 Celzijevih stupnjeva. Noć djelomično vedro u sjeveroistočnjak i temperaturu zraka do 8 Celzijevih stupnjeva. Podjednako i na Jadranu, gdje nakon većinom sunčanog petka u dane vikenda će biti više oblaka iz kojih će pasti malo kiše, posebice na sjevernom Jadranu. Puhaće jugozapadnjak u subotu juga, u nedjelju će ponovno u sjeverozapadni vjetar zapuhati bura. Biometeorološke prilike će na većem dijelu zemlje biti razmjerno povoljne. Jutro će biti hladno, pa upozoravamo na adekvatnu zaštitu. Uz pretežno sunčano vrijeme, meteoropati će biti dobrog raspoloženja i primjerene koncentracije. U drugom dijelu dana i u noći na subotu najosjetljiviji meteoropati i kronični bolesnici mogu osjećati manje tegobe uzrokovane vremenom. Tegobe se najviše mogu osjetiti u zapadnom predjelu zemlje. Pratili ste Dnevnik, ponovno smo zajedno u 20 sati u emisiji 1 na 1. Gost je Ladislav Ilčić, zastupnik u Europskom parlamentu i član Hrvatskih suverenista. Do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav!